Vrijeme nikako da krene na ruku poljoprivrednicima, iako smo konačno dočekali proljeće, barem što se temperatura tiče, i dalje česte oborine ne dozvoljavaju da se u punom opsegu krene u poslove u polju. Ona su još uvijek nakvašena i mehanizacija jednostavno ne može u uporabu, a do sada je već trebalo obaviti prihrane i zaštite jesenskih kultura, čak i posijati neke proljetne poput primjerice šećerne repe. Rijetko kada, u stvari, malo ko se sjeća da je ovako dugi kišni period iza kojih se doslovce nije moglo ništa u polju raditi. Tako da evo danas repa nije ni na 10%, površina može zasijana, sjetva je trebala završiti, trebala je već krenuti sjetva soje, suncokreta, u pojedinim dijelovima i kukuruza. Dakle, sve još uvijek stoji. Ono što smo trebali raditi u drugom i trećem mjesecu, prihrane, prskanja jesenskih kultura, nismo obavili ništa. I ni dan danas još ne možemo raditi jer zaista je to jako raskvašeno, voda leži na njivama. Osim vremenskih, niti financijske okolnosti ne idu poljoprivrednicima na ruku. Naime, još uvijek očekuju isplatu drugog dijela poticaja za prošlu proizvodnu godinu. Dogovor je bio, podsjetimo, isplata jednog dijela u novcu, a drugog u vaučerima do kraja ožujka. Onaj prvi dio su kako tako ispoštivali, ali ovaj drugi dio su navodno odustali od vaučera. Ne znamo ni mi kao komora kada će ti novci biti isplaćeni, ni koliko će biti plaćeno. Imamo i problema gdje pojedini poljoprivredni proizvođači nisu dobili još uvijek ništa. I evo što se tiče isplate poticaja, negdje smo možda na polovici da je isplaćeno, a evo i zakonski rok se bliži kraju, novaca nema. A da ne spominjemo Europu u kojoj će on biti evo, za nekoliko mjeseci. Svi se seljaci u Europi te poticaje su dobili u prošloj godini. Sve skupa u kombinaciji nastavno na prošlu godinu kao jedno od najtežih poljoprivrednih godina dovodi do prilično pesimistične slike na pragu Europske unije. Selo iscrpljeno financijskim i prirodnim problemima teško će ove godine proizvesti nekakve prosječne količine primarnih poljoprivrednih proizvoda. Stoga je vrlo izvjesno da će se u punopravno članstvo pristupiti s još većom potrebom za uvozom hrane.